Čini mi se da umjetnost sama po sebi teži da na neki način reflektira vrijeme u kojem živi i da osvijetli neke stvari koje možda ne vidimo, koje su se toliko normalizirale da ih ne primjećujemo. Teško je uopće govoriti o umjetnosti koja baš nije politična. Istovremeno, ja sam u potpunosti svjesna da se pojam političke umjetnosti ili političkog kazališta ili političkog umjetnika da se toliko isprostituirao, da može provocirati publiku. Tako da volim izbjegavati ga. Ivana Sajko je diplomirala dramaturgiju na Akademiji dramske umjetnosti i magistrirala na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Suosnivačica je pozorišne trupe Bad Company, gdje je do 2005. godine delovala kao dramaturg i reditelj, da bi kasnije nastavila da režira i izvodi svoje drame u hibridnim izvođačkim formama, eksperimentišući sa problemima odnosa dramskog teksta i scenskog izvođenja baziranog na muzici. Njene drame su prevedene na svetske jezike i postavljene u pozorištima širom sveta. Četvorostruka je dobitnica nagrade Marin Držić za dramsko delo, vjesnikove nagrade Ivan Goran Kovačić za prozu, te ordena Viteza reda umetnosti i književnosti Republike Francuske. U dramama Ivane Sajko nema tradicionalno oblikovanih karaktera, dok forma izmiče stilskoj i žanovskoj klasifikaciji. One su nekad kao rebusi koji traže posvećenog i upućenog interpretatora i gledoca. Odvijaju se na svakidašnjem ritmu i bez patetike nose hipersenzitivnost i sentiment, ali utica i nadahnuće iz dela drugih autora. Sa druge strane, ti poetski prostori nude i mogućnost ozbiljne meditacije nad nekim od temeljnih problema savremenog sveta, kao što su otuđenost, politička bestijalnost, sklonost ka samouništenju, terorizam. Opojnost poezije i ritma kod Ivane Sajko lako prelaze u subverziju i radikalizam. Trenutno živi i stvara u Berlinu, gdje je nedavno za ljubavni roman dobila nagradu za književnost koju dodeljuje Dom svetskih kultura. Moj ulazak u kazalište je zapravo krenuo iz više različitih pravaca. Jedan pravac je bio taj da sam silno htjela pisati, a nisam pronalazila ni jednu formu koju bih smatrala svojom. Ja sam od uvijek pisala i od uvijek sam crtala. I onda sam pisala neke kratke priče, pa sam radila neke zapise, pa neke pjesme i to je... I zapravo nigdje se nisam u svemu tome nalazila. I tražila sam neki studij koji bi mi omogućio da pišem. S druge strane, moja mama je mene uvijek vodila u kazalište. I sa kazalište je za mene bilo čarobno mjesto. I znam da sam u srednjoj školi bi se znala uvući u zgradu Akademije dramske umjetnosti u Zagrebu, koja ima malu scenu. I onda bi se ja prekradla, pa bi po toj sceni malo bi nešto tamo se šuljala uokolo. I da, mislim, prazna pozornica je, ja, bila je čarobna. Ali za mene pozornica, ono što sada vidim, više bilo mjesto sa kojeg se govori. Dakle, ne toliko mjesto iluzije, koliko mjesto politike. Mjesto gdje možeš doći i reći nešto što te silno muči. Tak, tik, tak. Das ist meine erste und letzte Bombe. Mislim, čini mi se da sve ono što me konstituiralo, danas to duboko propitujem na način da se pokušavam isto tako od toga odmaknuti. Jer mislim da se sada u mojim godinama nalazim u nekoj poziciji da i vrijeme se promijenilo, i kazalište se promijenilo, i ja sam se promijenila. I mislim da ono čim se bavim danas, više se ne naslanja toliko na ova iskustva o kojima sam govorila, koliko se oslanja na pokušaj da se negdje možda na polovici svoje karijere ili pred kraj prvog dijela svog tog nekakvog radnog puta kao umjetnici da se pokušam promijeniti. Ali logično, negdje u skladu sama sa sobom. Negdje su uzrokovali zastoj u prometu, strah među građanima, nacionalna garda je zamijenila policiju na cesti, ostali samo banda huligani. Ološ problematične, asimilirane skupine pojedinaca koji misle da mogu raditi što hoće. Nervi su uzrokovali zastoj u prometu. Strah među građanima, nacionalna garda je zamijenila policiju, na cesti su ostali samo banda huligani.
Ološ problematične, asimilirane skupine pojedinaca koje misle da mogu raditi što hoće. Kad mislim o 90-ima, mislim iz pozicije mlade osobe koje je sve bilo novo. I za mene, na primjer, kazalište tada bilo beskreno uzbudljivo. I meni se činilo da mi sa kazalištem mijenjamo svijet. Imala sam osjećaj neke velike, ne znam, revolucije. Istovremeno, naravno, to se sve događalo nakon tog nesretnog rata. I u Hrvatskoj je tada, kako bih rekla, bilo je vrlo jasno protiv čega se borimo, protiv nacionalizma, mogli smo imenovati ljude koje ne želimo imati zapravo u našem društvu. I to je bilo jasno, kao što je sada zapravo nejasno i sve ispremiješano. Znali smo koga želimo imati na vlasti, borili smo se da dođu na vlast. Znali smo razliku između desnice i ljevice. Danas mi se čini da sve to ne znamo, ali čini mi se da na tako jednoj unutar neke jasne političke slike, onda je isto tako bilo jasno se pozicionirati unutar kazališta, šta nas zanima, što nas ne zanima. S druge strane, naravno, svi smo mi, tada je cijela bivša Jugoslavija bila silno osiromašena i tim, kao što je danas osiromašena, ali tada na jedan drugačiji način, tim strašnim ratom i svaka predstava koju smo vidjeli, trudili smo se iz nje izvući maksimum. Ali istina je da su 90. bile godine, ne znam, početka fizičkog teatra, da onda smo gledali Deviate i mislili da je to kraj svijeta. Tada je bio Fabre, još uvijek vrlo svjež i vrlo uzbudljiv. Tada je Force Entertainment, Goat Island. Mislim, sve su to bile imena Alfura Delsbaus. I svi su oni imali potpuno drugačije odnose prema izvedbi. Gledali smo kako ljudi ne rade ništa na sceni, nego naprosto puše i dosađuju se. Išli smo na predstavu gdje smo morali trčati da nas, ne znam, ono, netko ne digne kukom u zrak i tako. To je bilo užasno uzbudljivo. Ne želim zvučati da danas kazalište nije uzbudljivo, sigurno je, ali ja više nemam te godine da ga na taj način doživljavam i danas nešto drugo tražim od njega. Ali mislim da su 90. bile dobre kazališne godine, da su bile dobro vrijeme za pozicioniranje sebe unutar tog nekog umjetničkog svijeta koje sve dovodi u pitanje. Da, mene najviše mi interesirala forma, neprestano. I zato sam i zapravo u dramama stalno mijenjala. Svaka nova drama je bila pisana u nekakvoj novoj formi. I to me silno interesiralo, ali isto tako pokušala sam biti tu, kako bih rekla, postoji nezahvalan izraz, da to bude organski. To je nezahvalan izraz i blesavo zvuči. Ali u smislu da potražim najbolju formu za sadržaj koju želim izraziti. Tako da nisam, ja mislim da nikad nisam bila, ne sigurno nikad nisam bila naprosto pisac koji govori iz koncepta, nego više iz pokušaja da vrlo otvoreno pokušam misliti, ok, šta sad može biti, što može biti tekst i što on može raditi, kako on može izgledati i kako da oblikujem svoju poruku ili svoj problem, a da ta poruka ili problem zbilja dotakne nekoga. I mislim da sam zato bila i uzela u jednoj prilici kao naslov drame citat Gertrude Stein, Roses, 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 jer upravo na osnovi tog citata je ona objasnila problem forme, problem odnosa forme i sadržaja, kada je rekla, kad su je pitali pa zašto ste ovaj sad baš morali 4 puta ponoviti ruže, ne? Ovaj, a onda ona je rekla, ja, zato što nekada je možda bilo dovoljno u pezi jednom reći ruža i ta ruža je zbilja bila je crvena i mirisala je, imala je svoj oblik, ali danas ako kažemo ruža, ona ne proizvodi ništa. Ali možda ako ponovimo da je ruža, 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 možda će ona onda malo zamirisati. Krilo galo posine, ne pod jazakom, bubrci pod zura, bebe u pluća, belu na trbu, latici u kosa, trnu brstu,
pa jutro pa pišanje pa opet. Krlo galopo sirene pod jastakom, pupici pod zubima, pepe u plućima, pelu na trvu, u lavici, u kosi, trnu brstu, pa jutro pa pišanje pa kraj. Da moji tekstovi, budući s jedne strane, oni jesu, kako bih rekla, vrlo su emotivni, dakle nude jednu vrstu emotivnog sadržaja, s druge strane izgledaju vrlo konceptualno. I onda bi se vrlo često ti tekstovi našli ili producirani kao izuzetno emotivni tekstovi, zvučali su zapravo grozno. Zvučali su kao neka vrsta histerične grmljavine. Ili su bili producirani potpuno hladno, lišeni bilo kakvog emotivnog upliva i onda su djelovali zapravo dosadno i zapravo uništeni konceptom koji je onako već bio pisan, pa bi još išao preko njih i to zbilja nije funkcioniralo. I onda sam ja pokušala vidjeti šta ja tu mogu, koje mjesto ja tu mogu naći. K tome sam se osjećala dosta slobodno, jer nikad nisam išla za time da je to što ja radim ultimativni pokušaj izvođenja tih tekstova. A isto tako nisam išla ni za tim da ih režiram. Ja sam naprosto pokušala proizvesti ono što ja čujem. I uvijek sam sa svojim suradnicima radila na način da je tu glazbu, davajući im zadatke za glazbu, da je glazba nastaje ne kao podloga za tekst, nego kao neka vrsta, razmjene. I mislim da smo u tome u par predstava bili prilično uspješni. Umjetnost i dalje je, kako bih rekla, ona je zaštićeno područje. I ja unutar svog performansa ili predstave ili filma mogu zapaliti zastavu. I svi će pljeskat koliko sam ja hrabra i koliko sam ukazala možda na neke probleme. Ali meni se ništa neće dogoditi jer sam to napravila unutar zaštićenog konteksta. Kad bih to pokušala napraviti vani na ulici, rezultati, to je posljedice, bi bili potpuno drugačiji. Ja o umjetnosti mogu govoriti protiv svih, mogu biti protiv same umjetnosti i moguće da ću na tome profitirati. Ali da sam radnica u tvornici, kad bi govorila protiv tvornice, dobila bi naprosto otkaz. Dakle, mislim da tu negdje neka umjetnica kao osoba koja živi u ovom stvarnom svijetu i kao majka i kao kćerka iz radničke obitelji, vrlo dobro znam koliko umjetnička pozicija, koliko god da je prekarno, to mi sad ne govorim, i nesigurna i zbilje jako daleko od idealnog, a kamoli lakog. Ali i dalje u tom smislu, političke kritike, je još uvijek sigurna, barem u ovim predjelima gdje mi živimo. Ako smo već u toj sigurnoj poziciji i ako već imamo vidljivost da nešto kažemo, onda mislim da moramo razgovarati, a sad govorim moramo, ali da, mislim da moramo razgovarati o bitnim stvarima. I mene, na primjer, danas zbilja me, zanima me kazalište koje ne otvara teme koje su mi bitne i pokuša na neki način s njim izaći na kraj. Zbilja me ne zanima. Ali me isto tako ne zanima kazalište koje naprosto provocira. Jer mislim da živimo u vremenu gdje više nema mjesta za provokaciju. Pritom ciljala bi na kazalište koje se predstavlja, koje se pozicionira lijevo. Ali mislim, lijeva pozicija isto tako može biti naprosto vrlo lagodna, iz koje možemo pametovati o svemu i zapravo, a ujedno biti vrlo politički korektni i ne razumjeti i nauči u dijalog s onom drugom stranom koju mislimo da je naprosto glupa, nazadna, desna i tako dalje. Ali tamo su neki ljudi, ima ih puno, imaju problem i sve su glasni i sve su moćni. Dakle, ja zbilja mislim da današnja politički teatar ili političke umjetnosti treba misliti ne o provokaciji, nego o dijalogu. A to bi trebali izgovoriti osobno. Publici. Oči u oči. Usta u usta.
Jer na televiziji su im rekli da postoje dokazi. Prepoznali su im zube. Prepoznali su im oči. Banda, huligan i ološ. Sve do jednog. I oni i njihova djeca. Mislim da se manje više svi možemo složiti oko toga da vrijeme u kojem živimo je jako teško i jako tragično. I da ta nevolja koja dolazi, koja je sve bliže i koja je sve češća, da negdje smo dio svijeta koji je izazvala. Isto tako, svi osjećamo da je nešto što smo nekad prepoznavali, što je bilo zbilja za nas koji smo odrasli u bivšoj Jugoslaviji, vrlo tipično, vrlo prepoznatljivo, osjećaj solidarnosti, da njega zapravo nema. Ja danas kad pričam sa kolegama u Berlinu koji su došli sa svih strana Europe, oni to nikad nisu imali. Mislim, kad pričam sa prijateljima iz Nizozemske s kojim često razgovaram o tim stvarima, govorimo o mojoj baki, o mom djedi, o filmovima, o ovom onom, i o tome što smo mi učili, onda on govore, to je bio savršen svijet. Naravno, ne govorim o manama, ali zapravo u ideji, ideja solidarnosti i jedinstva je bila dobra ideja. Ideja skromnosti je bila dobra ideja, jer sad vidimo da je bila dobra. Čini mi se da naravno da moramo zadržati neku vrstu optimizma, jer inače ne postoji razlog zašto bi ustali iz kreveta. Ali mi se čini da to vrijeme u kojem živimo, koje je strašno, koje je puno ratova, koje je puno predrasuda, gdje se opasno zapravo ljuljaju temelji društva i temelji prava koje su bili uspostavljeni u godinama nakon rata, 50 godina nakon rata, a tu mislim na sve i na ženska prava, i na građanska prava, i na zaštitu radnika. Čini mi se da sve to odlazi k vragu. Pomalo, ali sigurno. I to ne samo u istočnoj Europi, u južnoj Europi, nego mnogo šire. I negdje da je zbilja pitanje na koji način uopće ćemo promišljati društvo u kojem živimo, na koji način ćemo promišljati demokraciju, tko uopće vjeruje u demokraciju, kome je do toga stalo, koje su neke nove procedure koje bi mi mogli uspostaviti da negdje svi skupa preživimo. Istovremeno, svi su svjesni klimatskih promjena, znamo što to znači, da to znači nove valove izbjeglica i jako nesretnih ljudi. Kako ćemo mi kao ljudi koji između ostalog vjeruju nekog dobrog Boga, barem tako mislimo da je nešto bolje od onog njihovog, kako ćemo mi zatvoriti vrata tim ljudima? I to su ozbiljni problemi. To nije pričanje, to su ozbiljni problemi, mislim. Ovo manje više sigurno mjesto gdje mi živimo je okruženo milionima i milionima ljudi koji su prošli pakao i koji u miru negdje u nekakvim kampovima. I povijest će pokazati koliko je vrijeme u kojem živimo bilo okrutno i krvavo. I mislim da imamo obavezu, mi kao pojedinci, teško možemo učiniti nešto veliko, ali možemo za početak biti svjesni toga i o tome pričati. Ali to su velike teme. I one se ne daju riješiti niti demonstracijama na ulicama, niti olakim izjavama, niti političkom korektnošću. I s te strane, te teme predstavljaju veliki zahtjev, veliki izazov za umjetnost. Iz koje pozicije pisati o svemu tome? Vrk. Svako je dijete u ruci imalo kamen i svakog je bacilo. Tako su izjavili na televiziji. Za pisanje treba discipline, treba kontinuitet. Ja sam negdje, još od akademije zapravo, stavila sebi neku vrstu discipline da svaki dan pišem.
I pišemo jutro do neki jedan popodne, od jutra pa do jedan recimo, a poslije podne je radim bilješke, istražujem i tako. Naravno, kad sam radila na romanima bilo je drugačije, jer istraživanje je bilo puno duže, a onda bi ušla u sam proces pisanja, kreiranja vlastite rečenice. U fazi u kojoj sam danas, ja imam malog sina, tako da je negdje taj proces prilagođen, nešto je spori, ali dalje se trudim i njega negdje učim na to da ima razumijevanja prema meni, da mi treba i subote i nedjelje da držim kontinuitet i da ja nemam vikend. I tu negdje mi oko toga pregovaramo, ali da, pokušavam maksimalno držati kontinuitet i pisati svaki dan. Nisam pisac velikih tekstova, u smislu dugačkih, ali ja puno kratim i puno sažimam. I u mom procesu je jako bitno ispisati izvjesni narativ i onda ga pokušati komprimirati. Ja sam sada u fazi pisanja jednog teksta koji se zove Crni notes Berlin. I to je tekst koji se manje više u jednom svom nivou bavi pitanjem promjene. Osobne promjene, a i promjene tog što ja nazivam glasom, promjene mjesta, dakle uvodi i taj motiv stranca. S druge strane, bavi se u tom ustaj, ajmo reći, taj dnevnički dio, otvara pitanje paralelnog nasilja, blizine nasilja. Jer sam zadnjih par godina pokušavala izaći na kraj sa time kako da pišem o nasilju koje me uz to što me užasno plaši i pogađa, istovremeno me i čudi koliko je nemoguće otvoriti kompjuter i ne suočiti se sa tim. Televiziju nemam, ali šta god, nemoguće otvoriti bilo koji portal sa vijestima i ne naći se suočen sa neizrecivim nasiljem i neizrecivom patnjom. Naprosto empatija ili ulaženje u tu poziciju, ona više nikom ništa ne proizvodi. I zapravo je nemoguće. Ne znam koliko je čak ni moralna. I onda sam pronašla za sebe odgovor u tome da strukturiram tekst kao neku vrstu dnevničkog, kao neku vrstu dnevnika u kojoj ulaze razno razne situacije koje su nasilne, koje ne dotiču taj osnovni tekst, kao što zapravo ne dotiču direktno naše živote, ali su uvijek tu. I mi pronalazimo naše načine kako živjeti, kako ići iz dana u dan, a da je zapravo nasilje na svakom ekranu i na svakoj stranici oko nas. I upravo za taj tekst koji pišem se zamorila beogradskog sjajnog umjetnika Sinišu Ilića da mi pomogne konstruirati taj tekst sa svojim crtežima. Jer njegovi crteži upravo govore o svijetu, govore o odnosima kojima mi živimo, jer to su crteži gdje su figure, gdje su likovi u potpunosti odvojeni. Svi su odvojeni, svi su alijanirani jedni od drugih. I zapravo to tkivo ne postoji. Tkivo je bijeli papir. To je neutralno. Toga nema. I mi stalno gledamo, to su te neke bilješke, one su, kao što su moje bilješke upravo, tako su te njegove bilješke u likovnom mediju, imaju nešto silno uznemiravajuće. Zato što ih prepoznajemo. Zato što prepoznajemo tu prazninu, zato što prepoznajemo tu odvojenost od onog što bismo mogli nazvati istinom svijeta, istinom o nama.
se odnos prema umjetnosti s jedne strane naravno može mjeriti standardom i novcem, kao što se sve drugo može mjeriti novčanim putem. U tom smislu, naravno, da bi mogli reći da zemlje poput Njemačke ili Austrije posebno ulažu mnogo više umjetnost, ulažu mnogo više kulturu i onda djeluje da je umjetnost bolja i da su umjetnici sretni. Nije to uvijek baš slučaj. Dakle, sve ima svoje lice i svoje naličje. Ja sumnjam da ljudima u Njemačkoj ili u Berlinu umjetnost treba više nego publici u Beogradu. Ne bih dala ruku u vatru za to. Umjetnost nam treba svima, svima nam treba dobro kazalište, svima nam treba dobra književnost, svima nam trebaju dobri filmovi. Samo je pitanje koliko si to možemo priuštiti i koliko nas zapravo svakodnevno životno iskustva, tu mislim na posao koji radimo, na sigurnost s kojom možemo živjeti ili ne možemo živjeti, koliko nam uopće omogućuje da dođemo do te umjetnosti, da dođemo do trenutka da možemo otvoriti knjigu i posvetiti joj se. To je razlika. Čini mi se da, ne da mi se čini, nego sam sigurna, da naprosto u političkoj svijesti onih koji vode određene države, poput Njemačke, Austrije, Švedske, postoji vrlo jasna misao o tome da svaki čovjek ima pravo na kulturu i da mu kultura mora biti dostupna. Ta svijest u Srbiji, u Hrvatskoj, ne postoji. Mi smo za to toga lišeni. Nama za to nije dano pravo. Pravo za to imaju samo oni koji imaju novaca, nitko drugi. Budućnosti je prvo osobni, a onda je umjetnički. Voljela bih da moj sin i ja živimo u... Ne znam, voljela bih da živimo u miru. Evo, to bih voljela. A mislim da mi malo dolaze suze, moram se suspregnuti. Voljela bi promijeniti svoj glas i pisati iz nešto drugačije glave. Imam osjećaj da se to tiho i događa, ali to je uvijek ta promjena, uvijek nekakav težak i nesiguran put. Nesiguran u smislu da osjećam da se nalazim na mjestu gdje još nisam bila. I treba mi silno mnogo hrabrosti da vjerujem da će sve biti u redu i da sad ta kuća koju gradim na tim temeljima na kojima nikad ništa nisam izgradila, da će biti dobra i da je moram nastaviti graditi.